Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Ovo su vijesti Dubrovačke televizije. Slijedi pregled najvažnijih zbivanja. Nezadovoljni stanari blokirali prometnicu i zaustavili radove. Ja znam da je to problem, ja znam da to nekim gostima i smeta, nekima ne, ali ovo je nešto što jednostavno moramo pretrpiti, završiti ovu priču, povući novac, 10 milijuna kuna nije malo, bolje da ga plati netko drugi nego građani ovoga grada iz proračuna grada Dubrovnika. Kreće projekt kartice vjernosti, taksi nikad jeftiniji. Na zavodu taksi prirodne poču rada Dubrovnika se uvodi red iz razloga što do sada smo imali situaciju razno raznih promjena cijena, nejasnoća. Općina Konavle bilježi rekorde po pitanju posjetitelja. Jedan dio stanovnika Lozice, nezadovoljan građevinskim radovima koji se izvode na tom dijelu, blokirao je promet. Intervenirali su pripadnici policije, a o cijelom slučaju oglasio se i direktor vodovoda Valentin Dujmović. Stanari Lozice koji su blokirali radove odbili su stupiti pred naše kamere, ali se nisu libili naglas prozvati jednog od članova mjesnog odbora, tvrdeći kako je upravo on odgovoran za strojeve pod njihovim prozorom. Znamo da radovi izvode vodovod, isto tako znamo da ste vi odgovorni za promet i vi ste u odboru mjesnog odbora Lozice. Dobro, u redu, ako vi nećete se pojaviti ovdje, ne morate se pojaviti, mi idemo dalje. Kako tvrde, već su tražili pomoć grada. Evo, izvolite, pogledajte dopise gradonačelnika. Evo, daćemo medijima, izvolite, imate kopiju. Radovi koji su započeti kod križanja za most doktora Franja Tuđmana prekinuti su na predjelu blizu samog kućnog broja Lozica 70 da bi se nastavili 300 metara dalje iza okuke, kako ne bi ometali iznajmljivačku djelatnost na tom kućnom broju. Obzirom kako je taj objekt u vlasništvu Igora Jurišića, djelatnika u gradu Dubrovniku, a ujedno i člana mjesnog odbora Lozica, smatramo kako je isti gospodin u sukobu interesa, koristeći svoj položaj pogodovanju neometanog grada njegovih apartmana. Iz vodovoda tvrde kako su se cijelo vrijeme trudili izaći u susret stanarima kako bi izbjegli upravo ovakve neugodnosti. Svaka odgoda i ponašanje poput ovog ozbiljno ugrožava 10 milijuna kuna bespovratnih sredstava koje treba namjenski iskoristiti za ovaj projekt do kraja godine. Ja vjerujem da u ovoj ljetnoj sezoni ima onih koji iznajmljuju apartmane na ovome području, imaju neke goste koji su još uvijek tamo, ali evo i sezona ide kraju. Ja znam da je to problem, ja znam da to nekim gostima i smeta, nekima ne, ali ovo je nešto što jednostavno moramo pretrpiti, završiti ovu priču, povući novac, 10 milijuna kuna nije malo, bolje da ga plati netko drugi nego građani ovoga grada iz proračuna grada Dubrovnika. Bez obzira ispod čije kuće se nastavili radovi, stanari Lozice bi trebali promisliti je li im bitnija pitka voda ili komentari gostiju na društvenim mrežama. Odlukom gradskog vijeća Dubrovčane uskoro očekuju rijetko viđene cijene usluga autotaksi prijevoza. Kartica vjernosti, projekt koji je donesen u sklopu odluke kojom se regulira pružanje usluga autotaksi prijevoza u gradu Dubrovniku, trenutno je u završnoj fazi. Pa evo, s obzirom da je nova odluka o taksi prijevozu stupila na snagu, mi smo trenutno u nabavci printera za tisak, digitalni tisak na plastične ID kartice, na kojima će i biti Dubrovačka autotaksi kartica tiskana, odnosno će se izdavati. Svi zainteresirani već sada, od danas mogu podnijeti zahtjev. Ovim projektom zadovoljni su i u gradu Dubrovniku. Pa vam reći, loyalty card je nešto na čemu je ova gradska uprava već duže vremena radila i sam gradonačelnik se trudio da nađe načina i da, vam reći, damo okvir cijenama za građane. Nova odluka se odnosi naravno na natječaj koji će se odraditi 10.9. Krećemo sa natječajem i on će biti obveza svih onih koji dobiju dozvolu na osnovu toga natječaja. Tko bude vozio po spomenutoj kartici, ostvarivat će i neke koristi pri nadolazećem natječaju za koncesije. Naravno, jedan od uvjeta u stvari, na koji se način može ostvariti veći dio bodova je loyalty program. Ali to naravno ne sprječava taksiste i bilo koga koji u ovom trenutku da već ranije počnu primjenjivati. Bili smo svjedoci do sada da su taksisti primjenjivali različite popuste za naše građane. Ovo je jedan od primjera koji ne mogu početi primjenjivati ranije. U gradu su optimisti oko broja kartica koje će građani uzeti iz jednog poprilično logičnog razloga.
Pa evo, ja vjerujem da će građani biti zainteresirani. To je tip prijevoza koji na ovaj način postaje dostupan svima, svima u našem gradu, da koriste jednu jedinstvenu uslugu. Vas zagovorimo manjak je parking, ovo je jedan jedinstveni način kako mogu doći po povoljnim cijenama u grad. Građani su ovu novost primili dobro. Šta nisam upoznao, ima ih, ima, samo znam da ima taksista ko mravi. Ne znam, nisam ništa upoznao. Jer mislite da je dobar projekt da se s tom karticom ostvaraju neki popusti na vožnju? Pa, naravno, naravno da je dobar. Naravno dobar, ja ću se nekad s taksijem skonala ako Bog da vozi do grada. Mislim, dobro. Naravno da sam čuo vezano za tu karticu i ja vjerujem da će se s njom uvesti reda u ovo ovdje što se događa po gradu. Ti taksisti su vrijedni ljudi, ali ima i oni koji prave nereda, a ja sam svakako za red. Pa naravno, svaki popust je dobro došao, pogotovo taka opcija je super stvar, ja mislim. Zašto ne bi pristali taksisti, ja pozdravljam taj potez, stvarno super stvar. Dobro zvuči, evo prvi put čujem, ali dobro zvuči. Natječaj za nove koncesije trebao bi se provesti u prvoj polovici rujna. Osim grada Dubrovnika, koji ove turističke sezone bilježi rekorde, zavidne brojke po pitanju posjetitelja ostvarene su i u općini Konavle. U tijeku je izvrsna turistička godina, hvale se iz Konavolske turističke zajednice, a dokaz su i rezultati koji su 6-7% viši nego protekle godine. Trenutno se u Konavlima odmara negdje oko 5600-5700 turista, što je negdje ono vrhunac špica turističke sezone. Naravno, početkom rujna taj će trend negdje malo opasti, ali po svim najavama koje imamo do kraja listopada zaočekivati je da će taj pozitivan trend povećanja se nastaviti. Kao i u gradu Dubrovniku i općinu Konavle i dalje najviše posjećuju gosti iz Velike Britanije. Britanci na našem području ostvaruju preko 30% ukupnog broja svih ostvarenih noćenja. Slijede zatim sa izmjenama od godine do godine Francuzi, Njemci, Irci. Interesantan je podatak da imamo jako puno turista iz Skandinavije, posebno Norvežana. U odnosu na prethodne godine, sezona je bitno produžena i to zahvaljujući inicijativi turističke zajednice u suradnji s općinom Konavle i ostalim institucijama. Počinjemo već negdje u proljeće u suradnji sa udrugom Agroturizam Konavle sa manifestacijom proljeća u Konavljima. Završavamo u prosincu sa mirisima Božića u Konavljima. U međuvremenu puno toga od Epidaurus festivala, festivala Konavle, riječi, glazba, Cavtatskog ljeta, organizacije i turističke zajednice. Dakle, doista jedan niz zabavnih i kulturnih sadržaja. U tijeku je i priprema projekta kojim bi se dodatno povećala prepoznatljivost Konavala i Dubrovnika, a radi se o manifestaciji posvećenoj zaljubljenicima u prirodu. Prvi festival pješačenja u Hrvatskoj, Dubrovnikan Konavle Walking Festival, koji bi se trebao negdje polovicom listopada održati u Konavlima. A inače, festivali pješačenja su poznata, kako bi rekao, manifestacija u Europi. Organiziraju se u raznoraznim, od Španjolske, Irske, Italije, Njemačke, Britanije, dakle gotovo širom Europe. Konavle svakako mogu biti zadovoljne već uspješnom sezonom, posebno ako se uzme u obzir da do njenog osjetnog stišavanja ima još više od mjesec dana. I ove godine Dubrovnik će biti domaćin vanjsko-političke konferencije Dubrovnik Forum, koja se održava 25. i 26. kolovoza. Više donosimo u informativnom bloku kolege Matea Curića. Pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović u Dubrovniku se 25. i 26. kolovoza održava Dubrovnik forum, koji će okupiti predsjednike 12 država članica Europske unije, koje se protežu preko područja između tri europska mora, Jadranskog, Crnog i Baltičkog, a to su Austrija, Bugarska, Hrvatska, Češka, Estonija, Mađarska, Latvija, Litva, Poljska, Rumunjska, Slovačka i Slovenija. Glavna tema konferencije bit će jačanje veza između juga i sjevera Europe. Tijekom jučerašnjeg dana dvije su osobe u dva odvojena slučaja pokušale nezakonito ući u Republiku Hrvatsku. U prvom se slučaju radi o državljaninu Maroka koji je zatečen u mjestu Vitaljina u Konavlima. Određena mu je dvogodišnja zabrana ulaska i boravka u Republici Hrvatskoj. U drugom se slučaju radi o turskom državljaninu koji je prilikom izlazne granične kontrole policijskim službenicima na uvid dao putnu ispravu u kojoj se nalazila krivotvorena šengenska viza te po dva krivotvorena granična numeratora zračne luke.
Nakon dovršenog kriminalističkog istraživanja, turski je državljanin zbog sumnje da je počinio kazneno djelo krivotvorenja isprave predan pritvorskom nadzorniku policijske uprave Dubrovačko-neretvanske. Koncert Tamare Obrovac i Transhistrija kvarteta, koji je trebao biti održan 20. kolovoza na Lokrumu, otkazuje se zbog slabog interesa. Gitarski duo Stefanovski Tadić prema programu koncert će održati 24. kolovoza, a prodaja karata počinje od sutra na prodajnim mjestima rezervata Lokrum. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju 1 na 1 u kojoj gostuje ravnatelj Dubrovačkog simfonijskog orkestra Damir Milat. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Život ponekad piše priče koje natjeraju čovjeka na promišljanje. Od prije nekoliko dana i Dubrovnik ima jednu takvu. Traženje biološke majke proces je koji je sam po sebi obilježen emocijama i svom gorčinom koju život nametne. Dubrovkinja Viktorija, korak bliže tom cilju, došla je prije par dana. Dan prije susjeda je čitala jedan tekst koji se dogodio prije s pričom ovo što se dogodilo u domu i ona je plakala i vidjela je moj rodni list da piše mrtvo zvono broj 7 gdje sam ja prijavljena. Kroz razgovore pronađena je osoba kojoj je Viktorina majka ostavila svoju kćer. Došli smo u priču da taže da je jedno tata Marija u domu Kristus Domus, ne znam već kako se zove jer sam u šoku. Mi smo u jednom momentu, u sat vremena sam ja saznala da je tete Marija živa i ja sam zvala dom jer Domenika mi je rekla tete Marija živa i ona je u domu. Ali evo danas sam saznala da je tete Marija 20 godina, a ja sam cijeli život tu blizu bila, nije, nisam znala da je gospođa žive. Na sam blagdan Velike Gospe došlo je do susreta Viktorije s gospođom Marijom, koja je o njoj skrbila. Prvo sam je pitala, jel me poznaš? Ona je rekla, ne. A kad sam je pitala, a koga si uzela ko bebu? Ona je rekla, moju Viktoriju. E tu sam počela plakati zato što nema milijun Viktorija u Dubrovniku. I znam da je ona, ali niko mi nije rekao, svi su mi rekli da je mrtva. Fotografije koje gledate, ali i more prolivenih suza prilikom njihovog nastanka, jamstvo su kako život nekako uvijek usmjerava ka dobrome. Dubrovačke ljetne igre predstavile su program pod nazivom Ususret budućnosti, koji u grad dovodi mlade laureate prestižnih glazbenih natjecanja. Mladi glazbenici i njihov novi festival glazbena su poveznica između dubrovačkih ljetnih igara i festivala Dubrovnik u pozno ljeto. Ideja se rodila prošle godine nakon koncerta Andrewa Tysona, koji je održao zbilja jedan koncert za pamćenje, i u jednom nevezanom razgovoru nakon toga ja sam opet iznio neka svoja razmišljanja. Ja sam opet razgovarao s nekim drugim važnim subjektima u gradu, kao što je recimo zaklada Kaboga sa gospodinom Felnarom. I stvari se pokazala jedna potreba da se okrenemo također prema mladima. Festival je otvorio pijanist Andrew Tyson, a nastavio se koncertom prvog Hrvata koji je ušao u finale natjecanja Chopin. Ovaj mjesec mi je zapravo zanimljiv. Počeo sam ga svirajući u Chopinovoj rodnoj kući. Završit ću ga svirajući u crkvi u kojoj je njegovo srce očuvano. A evo, između toga sam imao nekoliko nastupa po festivalima u Hrvatskoj, zadnji od njih i naravno najprestižniji je ovaj. I onda imam u 9. mjesecu nove nastupe, putuje se, svira se, to je ono što nas vodi dalje, ali naravno i puno rada u 4 zida, što meni osobno je i zapravo najdraži dio posla. Iako ih svi nazivaju mladim glazbenicima, njihov je talent odavno sazrio. Meni je ogromno zadovoljstvo svirati na ovakvom festivalu. Koji je kontekst, to je i manje bitno, i istaknuo bih da mi jesmo svi mladi pijanisti, ali nije to ključ u budućnost, to je sadašnjost, da nismo danas na razini dovoljnoj za ovako prestižan festival ne bismo svirali, tako da je prvenstveno sadašnjost, a budućnost je neizvjesna, ne možemo na nju računati nikako, tako da mislim da smo svi zavrijedili doći ovdje svojim dosadašnjim uspjesima i nivom. S druge strane, planovi za budućnost festivala veoma su jasni. Željeli bismo također naglasiti ovu edukativnu stranu. Znači, sljedeće godine se nadamo također jednom proširivanju samog festivala u kojem bi se možda održavali majstorske radionice, tečajevi. Evo, dakle, svi u stvari vidovi suradnje s mladima će biti dobrodošli. Na ovogodišnjem festivalu još će nastupiti pijanisti Andrew Gugnin i Ina Firsova, te violinisti Steven Varc i Aleksej Semenenko, a program zaključuje još jedan pijanist Juri Favorin.
Poštovani gledatelji, bile su to vijesti Dubrovačke televizije. Nastavak programa donosi detaljnu vremensku prognozu. A do sutra, srdačan pozdrav!